Greške u učenju koje čini 9 od 10 djece i roditelja, a da ni ne znaju. 8. greška, i zbog ove ću možda dobiti neke ljutite poruke u inbox, kaže roditelji čine djecu ovisnima, a da to oni ne znaju. I čisto prije nego krenu neki roditelji pisat, iz najbolje namjere. Znači, ne radiš ovo namjerno, ali svejedno činiš djecu ovisnima. Radiš to jer želiš djetetu pomoći, jer želiš da se osjeća bolje, da mu bolje ide, da ima bolje ocjene, da bolje nauči, ali jednostavno činiš djetetu takozvanu medvjeđu uslugu. O čemu se tu radi? Pa možeš to gledati na to kao nekakvu vožnju bicikla. Kako učiš dijete voziti bicikl? Pa za početak ima one kotačiće, onda maknemo kotačiće i stojimo uz dijete. Možda malo i držimo taj sic u početku, ali nije poanta da svaki put kad dijete sjede na bicikl, ti moraš biti tu i držati taj sic, jel tako? Nego želiš da dijete bude samostalno. I da bi dijete postalo samostalno, prvo moramo pustiti bicikl, a drugo što se mora desiti? Pa zaljuljat će se ne jednom nego 100 puta i vrlo vjerojatno će par puta past prije nego uhvati taj svoj balans. Tu zapravo ne pričam o vožnji bicikla, nego o učenju. Pusti svoje dijete da nekad napravi grešku, da nekad pokuša nešto samo. Naravno da je dobro da si ti tu i da možeš pomoći. Ali evo, daću ti jednu konkretnu granicu koju ne bi trebalo prelaziti ako ne želiš napraviti svoje dijete ovisnim o tebi. A to je, ne radi stvari umjesto djeteta ili ne radi stvari za dijete. Ako ti umjesto djeteta skratiš lekciju, objasniš lekciju, napišeš zadaću, bilo što, to je ova ovisnost, to je ova medvjeđa usluga. Umjesto toga navodi dijete. Neka ti dijete dođe s nekim pitanjem ili problemom, ali nemoj odmah dati rješenje, nego postavljaj ti pitanja, natukni nešto i tako pomozi da dijete samo dođe do zaključka. I tako stvaraš pametno i neovisno dijete. Pošalji ovo nekome ko će znati cijeniti.